Papuk je planina u istočnoj Hrvatskoj, na sjevernoj i sjeverno-zapadnoj granici Požeške kotline. Još malo i stigli smo na vrh Papuka. Najviši joj je istoimeni vrh na 953 metara nadmorske visine. Papuk se odlikuje velikim šumskim bogatstvom u kojem prevladavaju bukva i hrast, pored toga javor, klen i jasen. Na prisojnim stranama ima breze, borovice i pitomog kestena. Ogoljelih stijena ima samo u nižim dijelovima i potočnim koritima. Izvorno je područje mnogih vodenih tokova, kao što su Čađavica, Karašica i Pakra. Pogledajte što je ovo strmo. 1999. godine proglašen je Park prirode Papuk, a 2007. godine Papuk geopark postaje prvi geopark u Hrvatskoj. Evo nas na Zen klupici. Pogledajte vi ovo. To su samo neki detalji o Papuku. Dalje u videu uživajte u prizorima. Hvala na gledanju. Do sljedećeg puta. Bok!